Nakon više od 15 godina, napokon je kraj selitbama izbjeglica s prostora bivše Jugoslavije. Kroz regionalni stambeni program, u Republici Hrvatskoj prve obitelji počele su primati ključeve svojih stanova. Regionalni stambeni program je u rujnu 2015. godine obilježio izuzetno postignuće svečanim otvaranjem prve stambene zgrade sagrađene u okviru programa. U Korenici je krov nad glavom dobilo 29 obitelji, većinom povratnika iz Srbije i osoba starije životne dobi. Sreli smo se ovdje nakon 25 godina rasula. Ukupna vrijednost prvog projekta u Republici Hrvatskoj iznosi otprilike 1,4 milijuna eura, od toga je 75% financirano iz fonda RHP-a, a 25% iz državnog proračuna. Građevinsku parcelu od oko 2000 metara kvadratnih donirala je općina Plitvička jezera, gdje se na jednom od područja posebnog državnog interesa nalazi Korenica. Radovi na izgradnji započeli su u lipnju 2014. godine, te su završeni u planiranom roku u srpnju 2015. godine. Bio sam kad je početak gradnje i evo sad sam dočekao da se konačno završi ovaj projekat do kraja. Ova stambena zgrada bivšim izbjeglicama konačno omogućuje dobre životne uvjete u Hrvatskoj i na taj način promovira regionalnu pomirbu, jednu od okosnica regionalnog stambenog programa. Stanovi su odlični. Zgrada je super kvalitetna. Da, ja to je ranije stanovao u Korenici, ovo je daleko kvalitetnije, sve bolje nego inače, što prave. Stan je stvarno boli glava. Ako smo čekali 17 godina, ali smo i dočekali. Super sam zadovoljan. I površinom i kvalitetom.